pa, ili... ovu školu sam upisao iz ljubavi jer ja zaista ovo volim i pronašao sam se u ovom poslu što danas radim i zadovoljan sam izborom škole i samim sobom. Posle srednje škole namjeravam odmah da se zaposlim, pa posle neko doškolovavanje, neki kursevi i tako to. Pa imao sam namjer da se selim iz države, ali sam shvatio da i u ovoj državi ja mogu napredovati, da se mogu zaraditi veliki novac što se tiče gastronomije. Pa da vam kažem, ugostiteljstvo i turizam na našim prostorima je svijetla budućnost. Ko se htjedne posvijeti tome, danas se kuhari plaćaju ono što bi naš narod rekao zlatnim dukatom. I ko se htjedne upustiti u taj posao, ima sigurno svijetlu budućnost.